Briga o starim i nemoćnim osobama u Vinodolskoj općini već godinama visoko na listi prioriteta. To dokazuje i četvrta faza projekta Zaželi bolje sutra, koji omogućava pružanje pomoći onima kojima je najpotrebnija, i to kroz rad geronto domaćica koje svakodnevno brinu o korisnicima. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a vi gledate novu epizodu Vinodolske televizije. Projekt Zaželi bolje sutra pruža neprocjenjivu pomoć starim i nemoćnim osobama u Vinodolskoj općini. Ema, recite nam što je projekt Zaželi bolje sutra i kako to da se Vinodolska općina uključila u njega? Pa projekt Zaželi je zapravo projekt pomoći u kući starijim osobama, koji se već četvrti put provodi na području općine Vinodolske. Kako na ovom području pretežito prevladava starije stanovništvo, koje je zapravo ostalo i samo i većina mlađeg stanovništva se iselila, tako smo i prepoznali potrebu za tim projektom. Koja je vrijednost projekta i koliko traje? Dodijeljen nam je iznos od 396 tisuća eura. Projekt ovaj put traje 36 mjeseci, odnosno na 3 godine, što nam je jako drago, jer evo, prijašnje faze su bile dosta kraće. Projekt uključuje 8 žena, odnosno 8 djelatnica koje bi pružale pomoć u kući, najmanje 48 korisnika, obično to bude i više. A kako se zapravo financira? Pa ovaj projekt je 85% financiran iz Europskog socijalnog fonda plus, a 15% iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Zahvalni korisnici ovog programa su i bračni par Frančišković iz Grižana. Gospođo Vesna, koliko dugo vas posjećuje geronto domaćica i koliko vam je lakše zbog toga? Puno lakše. Lakše mi je, imam 4 godine. Ono što ja nisam mogla, meni je bilo jako teško. Jako teško po kući, sve što god se treba raditi, jer imam invalidnost. Tako da, velika pomoć mi je. Oko čega vam sve pomaže? Pa ono što mi je najteže, recimo metla, brisanje, usisavanje, pranje prozora, pranje elemenata, peglanje, stavljanje bešana, sušenje robe, spremanje i tako sve. Pomoć u kući, ali i druženje s korisnicima nikad ne pada teško iskusnoj geronto domaćici Danijeli. Gospođo Danijela, kako ste se odlučili na ovaj posao? Pa igrom slučaja, doznala sam da to naša općina započela taj projekt i sve mi odgovara, i uvjeti, i korisnici, i tako sam odlučila, već četvrtu godinu to radim. Kako izgleda jedan vaš tipičan dan? Pa obično počnemo u 8, završavamo u 4 popodne. 4 kuće obilazi, znači u kuću dođem, ovisi šta im treba. Ako kažu sjedi, pijemo kavu, treba oprati suđe, treba sve što treba. Kako biste zapravo opisali svoj posao? Je li ga lijepo obavljati? Pa jedino mogu reći da je to jako lijep posao. Ljudi su okej, ljudi su toliko zahvalni i stekne se prijateljstvo. Neka imam djecu od tih korisnika. Nekako se zbližiš s ljudima, to je ono, to je ljepota ovog posla. Gospođa Danijela pravi je primjer geronto domaćice koja nesebično daje cijelu sebe u ovaj posao, a sve kako bi ispunila smisao ovog hvale vrijednog projekta, te se time izgradila ljepša i sretnija budućnost za sve stanovnike Vinodolske općine.